Dobar dan i dobrodošli u Instrukcije TV. Ja sam Danijela Stevanović. Naslov današnje lekcije je iracionalne jednadžbe. Iracionalne jednadžbe su one u kojima se pojavljuje nepoznanica ispod korijena. Naprimjer, korijen iz 3x plus 1. Dakle, nepoznanica se ovdje pojavila ispod korijena, kao i u sljedeća dva primjera. Rješavamo ih tako da se za početak riješimo korijena, dakle moramo ih potencirati. Ako je riječ o drugom korijenu, tada kvadriramo ovakvu jednakost. Ako je riječ o trećem korijenu, naravno kubiramo i tako dalje. Pogledajmo. Kvadriranjem ove jednakosti dobivamo korijen iz 3x plus 1 na kvadrat jednako 5 na kvadrat. Dakle, posebno se kvadrira kao jedna cjelina ono što je sa lijeve strane i isto tako ono što je sa desne strane. Korijen iz nekog broja na kvadrat ostaje nam samo onaj broj koji je ispod korijena. 3x plus 1 jednako 5 na kvadrat je 25. Dalje je ovdje 3x jednako, prebacimo 1 na drugu stranu, 25 minus 1, 3x jednako 24 i kad podijelimo sa 3, rješenje je x jednako 8. U sljedećem primjeru, korijen iz 2x minus 10 jednako minus 5. Prisjetimo se da je drugi korijen definiran samo za pozitivan broj. Znači, ono što je ispod korijena svakako mora biti pozitivno. Međutim, rješenje drugog korijena je isto tako pozitivan broj, a ovdje se sa desne strane nalazi negativan, minus 5. To znači da ova jednadžba nema rješenja. Općenito, svaka iracionalna jednadžba oblika nti korijen iz x jednako a u slučaju kada je n paran broj ima rješenje samo za a ne negativan broj, odnosno a mora biti veći ili jednak od nule. Dakle, kad rješavamo iracionalnu jednadžbu koja se pojavljuje drugi, četvrti, šesti ili općenito bilo koji paran broj ovdje, tada sa desne strane mora biti broj koji je veći ili jednak od nule. U trećem primjeru imamo treći korijen. Sa desne strane, obzirom da je ovdje neparan broj, sa desne strane smije biti negativan broj. Da bismo se riješili trećeg korijena, kubiramo. Tada nam ostaje ovdje samo x plus 3 jednako minus 2 na treću. Odnosno, x plus 3 jednako minus 2 na treću je minus 8. I prebacimo ovaj plus 3 sa druge strane, će to biti minus 3. Konačno je rješenje minus 11. Riješimo sada još dva jednostavnija primjera iracionalnih jednadžbi. Iracionalne su stoga što se nepoznanica x nalazi ispod korijena. Uočimo da se u ovim jednakostima također x nalazi ovdje sa desne strane, odnosno općenito izvan korijena. U takvim jednadžbama, kao i u mnogim ostalim iracionalnim jednadžbama, morat ćemo provjeriti konačno rješenje da li je dobro. Rješavajući ovu jednadžbu mi činimo niz transformacija i može se dogoditi da jednadžba koju dobijemo nakon neke transformacije nije ekvivalentna onoj koju smo imali na početku, pogotovo pri kvadriranju. Dakle, pri kvadriranju negativan predznak nestaje,
pretvara se u pozitivan i na taj način jednakost ne mora nužno biti ekvivalentna onoj s kojom smo krenuli. Stoga moramo provjeriti konačno rješenje. Pogledajmo. Imamo ovdje drugi korijen, što znači da moramo kvadrirati. Tada ćemo dobiti x na kvadrat minus 16 jednako. Imajmo na umu da se ovdje sa desne strane sve kvadrira kao jedna cjelina. Isto to smo imali i sa lijeve strane. Možemo istaknuti ovako. Korijen pa na kvadrat. Korijen iz nekog broja na kvadrat je jednak upravo tom broju. X na kvadrat minus 16. Ovdje smo istaknuli da je riječ o cjelini, o jednoj razlici koju trebamo kvadrirati, a tada je kvadriramo prema formuli za kvadrat binoma. Prvi na kvadrat minus dvostruki puta prvi puta drugi plus drugi na kvadrat. Sad je to jednako x na kvadrat minus 16, x na kvadrat minus 2 puta 2 je 4 puta x 4x i plus 4. Prebacimo nepoznanice na lijevu stranu, brojeve na drugu stranu, desnu. X na kvadrat minus x na kvadrat plus 4x jednako je 4 plus 16. X na kvadrat minus x na kvadrat nam se poništava. To smo mogli uočiti i u buduće ćemo značiti već u redu ispred. Dakle, ako je neki faktor istog predznaka, ali sa različite strane jednakosti, tada znamo da kad stavimo sa iste strane jednakosti, da će se zapravo poništiti. Ostaje nam samo 4x jednako 4 plus 16, to je broj 20. Podijelimo sa 4. X je jednako 5. Ovo bi moglo biti rješenje početne jednadžbe, no to ćemo sada provjeriti. Provjeru radimo tako da rješenje uvrštavamo u početnu jednakost. Korijen iz x na kvadrat, dakle 5 na kvadrat, minus 16, jednako 5 minus 2. Sad je to korijen iz 25 minus 16 jednako 5 minus 2 je 3. Korijen iz 9 jednako 3, odnosno 3 jednako 3. Dobili smo točnu jednakost, što znači da ovaj x je rješenje početne jednadžbe. Riješimo još jedan primjer. Dakle, opet kvadriramo. S lijeve strane nam ostaje samo x na kvadrat plus 5 jednako x na kvadrat minus 4x plus 4. Kvadrat razlike. Uočimo x na kvadrat i x na kvadrat sa lijeve i desne strane. To će se poništiti. Prebacimo minus 4x na lijevo. To je 4x jednako 4 minus 5. Odnosno, 4x je jednako minus 1 i podijelimo sa 4, x je jednako 1 četvrtina. Minus 1 četvrtina, to nam je ovaj predznak minus. Provjerimo da li je to rješenje početne jednakosti. Imamo korijen iz x na kvadrat, to je minus 1 četvrtina na kvadrat, plus 5. Moralo bi biti isto što i minus 1 četvrtina minus 2.
korijen iz, ovo kad kvadriramo je 1/16 plus, možemo broj 5 zapisati sa nazivnikom 16 kako bi mogli ovo dvoje zbrojiti. Znači tu je 5 kroz 1, proširujemo sa 16, to je broj 80. A ovdje svedemo na zajednički nazivnik, to je 4, pa imamo -1/4 minus 8/4, to je -9/4. Već bismo ovdje mogli zaključiti da ovo rješenje neće biti dobro rješenje od početne jednadžbe iz razloga što je drugi korijen izjednačen sa negativnim brojem, što smo rekli već da nikako ne može biti. No, dovršimo sada ovo. Korijen iz 81 kroz 16 jednako -9/4, odnosno ovo kad korijenujemo to je 9/4 jednako -9/4, što nije isto, odnosno provjerom smo pokazali da ovo ipak nije dobro rješenje od početne jednakosti. Slične i kompliciranije primjere riješit ćemo u zadacima koji slijede.